Izrašljuj moj video, da, da, da. Ovo je zadnji video u 2023. godini i želim svim mojim gledateljima sretnu novu godinu. Da, da, imam puno planova. Za Luka Branko kanal A jedni od njih su Da I imam još nekih misterioznih planova Koje ćete tek saznati u budućnosti Plus planiram još napraviti uznak kvalitetan Video o arheologiji U Malti i Reljefu Ali to ćete vidjeti Kas e, Kasnije plus još nekaj e, Misteriozan plan A što se tiče 2023 Pa Moram priznati da Što se tiče barem luke Branko kanala 2023. godina i nije bila tako dobra godina. Nje! Ali ću se potruditi da 2024. ne bude toliko loša. U 2023. sam baš malo uploadao video, na ja znam koliko sam ih uploadao. Evo, tu ću vam pisat najvjerojatnije na ekranu, a ne, neću vam pisat, se to ne da. Ali možete i vi sami vidjeti, fakat ih ja malo. Sad sam u zadnje vrijeme počeo malo više videa uploadati, što se nadam da vam je cool ali u početku uopće nisam napravio sam video ono jedno u par mjeseci i začuđujuće nisam imao baš puno pregleda, subscribera i toga što zahtijeva jedan YouTube kanal! Ali nadam se da će nam 2004. biti puno bolja na Luka Branko kanalu. Još jednom sretna nova godina! I nemojte zaboraviti gledati Luka Branko kanal. Tuto ajde bok